gdje su sve naše sekcije, počeo od onih najmlađih do onih najstarijih. Da kažem, od najmlađija grupa nastupit će sa mešovitim igrama iz Srbije. Treći ansambl nastupa sa dve koreografije, igre iz Srbije i igre iz Posame, to igre iz naših podneblja. Drugi ansambl predstavit će se igrama iz Leskovca, kao i igre iz Gornjeg Visoka. Naš prvi izvođački ansambl nastupa sa tri koreografije, igre iz Pirota, šopske igre i gugutke. I nastupit će grupa rekreativaca veterana. Oni također nastupaju sa dve koreografije, gradske igre i igram iz Srbije. Također nastupa i naš hor, dječji hor i mešoviti hor Dom kulture.